Ok. Dakle, hvala Ana na prezentaciji. Ko što me već predstavila, ja sam Ana Marija Boromisa, radim u Institutu za razvoj i međunarodne odnose i zajedno s kolegicom Anastasijom Ležajić smo u zadnjih par mjeseci intenzivno radili na ovom priručniku. I kao što vidite u naslovu, pričat ću danas o mogućnostima financiranja mjere prilagodbe na klimatske promjene za jadranske gradove i regije Hrvatske, iako se zapravo priručnik, čiju tu naslovnicu ste već vidjeli u prezentaciji platforme, odnosi na jadranske gradove i regije Hrvatske i Italije. Ono što s čim smo se mi zapravo najviše bavili i što nam je bio najveći izazov u izradi ovog priručnika je da se ne preklapa previše sa ostalim dokumentima koji su dostupni u bazi znanja, a da opet bude jedan cjeloviti dokument koji se može samostalno čitati, da nije preopsežan, da se može savladati relativno jednostavno i brzo. Dakle, došli smo na nekakvih 30-ak stranica, što se nadamo da je ok. A s druge pak strane da nije preosnovan, dakle da ne podcjenjujemo svoje čitatelje. I tu smo to riješili tako, i nadam se da ću dobiti od vas nekakvi feedback, da smo stavljali linkove na izvore koje nam se čine važni i onda ko je zainteresiran dalje može relativno jednostavno pronaći dalje informacije o pojedinom ili primjeru ili aspektu financiranja ili instituciji ili drugim mogućnostima ili elementima koji su važni za financiranje. Drugo, već su prethodni sudionici dosta toga spomenuli kako je problem u razumijevanju, osim što nemamo neke dobre riječi na hrvatskom za tipa za governance i za ownership, kad se radi o upravljanju projektima u ovom dijelu s kojim smo se Anastasija i ja bavila, je isto malo teško definirati šta znači financiranje u smislu financing i funding. Dakle, ko osigurava sredstva, a ko je zapravo izvor sredstava. Ali gledate u hrvatskom proračunu, onda nekad se u pojedinim glavama ministarstava nalaze sredstva koja dolaze iz EU, donacije, zajmovi, različite izvore. Pa sad, jel su to sredstva EU, jel su to nacionalna sredstva, kako ih gledamo, kroz koju prizmu, a to je naravno onda još različito za Hrvatsku i Italiju. Treće što smo pokušali nekako usustaviti je dakle da se bavimo sa Italijom i Hrvatskom. Ok, tu je zajedničko more i obalno područje, to jest more koje i dolazi od tuda, ali već smo čuli od profesora Orlića da te utjecaje nisu jednaki. Nekak je očevidno da problemi poplava u Veneciji, na primjer, ili nekakvim hrvatskim obalnim gradovima nisu isti. Sad smo čuli isto o Dinama. Dakle, ima dosta sličnosti i dosta razlika. Tako da tu je bilo puno jako interesantnih detalja koje smo, nažalost, morali s vremenom izbacivati da bi priručnik ostao čitki, a da dade dovoljno informacija. Dakle, on je prvenstveno namijenjen donositeljima odluka i ocrtava trenutno dostupne izvore financiranja na regionalnoj, lokalnoj, nacionalnoj, europskoj i globalnoj razini i neke mogućnosti privatnog financiranja, odnosno kako se uključuju vlasnici nekih zemljišta i kako se njih može potaknuti, usmjeriti, obrazovati da to zemljište koriste na način koji je njima koristan i ugodan za korištenje, a koji je i društveno koristan. Tu je dakle dodatno izazovna činjenica da kad govorimo o europskim izvorima financiranja koji, već smo čuli, će biti izdašniji u sljedećem proračunskom razdoblju nego što su bili do sad, da zapravo se programi još programiraju, tako da ne možemo biti vrlo specifični u tome da kažemo što je točno dostupno, ali na temelju iskustva iz prethodnog financijskog razdoblja i na osnovu dokumenata koji su već usvojeni možemo dati zapravo, ja se nadam, dovoljno dobre smjernice na to što se treba pratiti i kako se treba to usaglašavati, da bi ono što želimo provesti bilo najuspješnije. Ovdje smo i prenijeli zapravo upute od Europske investicijske banke koja kad
daje svoje neke smjernice za gradove u principu, kako da definiraju moguće izvore financiranja, šta sve treba napraviti. I dakle, kad se sjetite prethodnog izlaganja Ivanovog od 5 koraka od plana do provedbe, sad onda u jednom koraku imamo sljedećih 7 koraka, tu se situacija komplicira, ali čini mi se da je to nekakvi dobar ipak model da vidimo što bismo htjeli napraviti, koji su očekivani učinci, s koliko smo novaca u principu raspolagali u prošlosti, dakle to su i ova priprema povijesnih financijskih podataka, i šta očekujemo da će se u budućnosti dešavati. Naravno da su nam sad situacija znatno promijenjena i da su projekcije, i da nas je COVID naučio da su projekcije prilično nezahvalne, ali isto tako nas je naučio da su procjene rizika nešto što nije čaram baram, nego da je to nešto o čemu ozbiljno trebamo voditi računa kad razmišljamo u nekakvim dugoročnim perspektivama, i da činjenica da su možda zadnje 3 godine bile dobre i da se recimo proračun zbog turizma dobro punio, da zbog COVID-a ili klimatskih promjena, oluja i nekakvih sličnih događanja to ne mora biti tako u budućnosti, i da bi bilo zgodno kad bismo imali ideju, ako ništa drugo, ko će razviti plan B ako do njega bude moralo doći. Dakle, ono što zapravo znamo, da su klimatske promjene opažene, da su već i Darija spominjala ove rezultate ankete, od čega su najveće štete koje su posljedica od oluja, poplava, koje dakle često zanemarujemo, pogotovo mi s kontinenta, ovih poplava sa mora, toplinski valovi, toplinske udare i suše. I ono što smo čuli već kroz ove odabrana pilot područja, da različiti gradovi i regije izabiru različite dokumente kako bi se suočili s tim problemima. Sad, ko će izabrati koji dokument, jer će to biti obalni plan ili razvojna strategija, plan za klimatsku akciju, akcijski plan energetski održivog razvitka, koji je odnos između svih tih dokumenata. To bi moglo biti komplicirano, ali nekako pametne te lokalne zajednice znaju svoje kapacitete i onda kroz dokumente koji su vjerojatno najbliži i najoperativnije najbolje provode takve mjere. Ono što je isto neka opća činjenica, dakle da vlastita sredstva gradova i općina nisu dovoljna za mjere prilagodbe i da oni moraju, ako hoće biti učinkoviti naravno, osigurati još nekakva druga sredstva koja neće biti iz lokalnog proračuna, i to mogu biti javna sredstva na nacionalnoj razini. Dakle, tu sad sam preskočila odmah na domaće javne izvore, nacionalne razvojne banke, nacionalni klimatski fondovi ili namjenske naknade, ili vanjski izvori tipa male potpore država članica Europske unije, ili izvori iz EU, pa kroz višegodišnji financijski okvir, program oporavka i otpornosti, onda Europske razvojne banke ili multilateralni neki izvori, i ovi izvori koji su privatni i dakle koji mogu biti ili grupno financiranje, filantropsko financiranje i obveznice, zelene obveznice koje postaju sve interesantnije isto u sklopu EU i kroz razvoj taksonomije i definiranje šta je zapravo zeleno financiranje i šta su zeleni projekti, se nastoji naći neki bolji, održiviji način financiranja i prilagodbe klimatskim promjenama. I sad kad krenemo od toga što o tome zapravo već znamo, i trebali bismo reći zašto nam je to važno i zašto želimo ulagati i koliko želimo ulagati, koliko želimo alocirati ljudi. Na početku je već spomenuto kako će se zapošljavati ljudi i kako se treba ulagati u to znanje za provedbu projekta prilagodbe. Dakle,
to radimo za nešto što nam je važno. Znamo da nam je važno, to je već profesor Orlić i Ivan Gütler spominjali, da je to zbog ranjivosti, izloženosti i osjetljivosti. I kad to znamo, onda u principu razmatramo ove inženjerske, socijalne i zelene mjere, njihov odnos i onda isto ovisno o njihovim međusobnim odnosima možemo vidjeti koliko želimo, imamo kapaciteta ulagati i u kojim rokovima, dakle to je isto spomenuo već u prethodnom prezentaciji, dakle u kojem vremenskom roku, koliko ćemo uložiti i u kakve mjere. Ono što u Hrvatskoj je u strategiji prilagodbe klimatskih promjenama procijenjeno, da znamo koliko su nam od 2014. do 2018. čini mi se procjena šteta klimatskih događaja oko 295 milijuna eura godišnje, a da bismo do 2040. trebali uložiti 27 milijardi kuna. Dakle, govorimo o velikim brojkama. To je, onako, na prvu nam se čini da to je teško osigurati, no međutim kad pogledamo, onako, štete nam se dešavaju, a bit će sve veće ako nećemo ulagati. Ova ulaganja su značajna, nisu jednostavna za podnijet, pogotovo kad se borimo sa posljedicama šteta i to je taj nekakvi začarani krug. Dakle, trebamo ulagati da bi nam se smanjile štete, a ako se samo bavimo sa štetama, teže će nam biti ulaganja i ti troškovi u principu onda raste. I onda na to smo izvukli isto podatke koje je Joint Research Center napravio baš za obalna područja za štete od poplava mora i navodi da bi se 83% tih šteta moglo izbjeći podizanjem nasipa na relativno malom dijelu obale, dakle od 23 do 35% obale, ali naravno sad je pitanje kakvi su ti nasipi, koji su to dijelovi obale i koliko se takve mjere isplate. Dakle, za Hrvatsku je procijenjena ta veličina investicije od 9 do 14 milijuna eura, ali je recimo odnos koristi i troškova značajno nepovoljniji za Hrvatsku nego za Italiju. Tam se taj ulaganja isplate puno više, pa je i možda i zbog ovog odnosa sa pješčanim dinama ili nekim drugim razlozima, veličinama tih poplava. Ali uglavnom prepisivanje drugih rješenja u principu nije dobro rješenje. Dakle, ono što se treba provjeravati kod odabira mjera prilagodbe, da su okolišno održive, a to znači da moraju bitno doprinijeti barem jednom od ekoloških ciljeva, a da ne naštete ni jednom od drugih. To je Darija već spominjala vezano uz obalu, dakle kad se koriste neadekvatni materijali ili reciklirani materijali, pa se kaže da se to recimo doprinosi prijelazu na kružnom gospodarstvu, ali se znatno šteti drugim područjima zaštite, drugim okolišnim ciljevima, pa onda to se ne može smatrati održivim mjerama. Kad govorimo o financiranju Europske unije, dakle, do sada je oko 20% proračuna EU bilo usmjereno na klimatske aktivnosti, a sada, kako su ciljevi ambiciozniji, to će biti i veći dio sredstava, na primjer najmanje 30% se mora usmjeriti na klimatske aktivnosti, a u programu oporavka i više, 37%. S druge pak strane, u novom financijskom okviru koji je puno veći i uključuje program mjera oporavka, ima i velik dio zajmova. Dakle, pri odabiru koji će se instrument koristiti i kako, treba voditi računa i o dugoročnim kapacitetima za povrat tih sredstava, jer se ne radi isključivo o nepovratnim sredstvima. Onda postoji veliki broj inicijativa i primjera, dakle ima ih puno i odličnih primjera već i na platformi AdriAdapt. I onda zapravo samo upoznavanje s tim primjerima za one koji možda nisu do sada to toliko pratili, može biti zahtjevno, odnosno skupo u odnosu, u smislu ulaganja resursa i vremena ljudi koji
bi trebali biti operativni već i raditi na projektima konkretnim i suzbijanju mjere. Dakle, zbog toga mislimo da je zgodno odmah reći ove neke instrumente koji su izravno usmjereni na suzbijanje klimatskih promjena, s kojima se upravlja centralizirano. To je dakle program LIFE, program Obzor, i da je osnovana nova agencija, dakle CINEA umjesto ENE koja je prije bila samo za energiju, a sad je dodana i klima u njezinu nadležnost. I neki od inspirativnih primjera pokazuju da to ne moraju biti komplicirane inženjerske mjere koje zahtijevaju detaljne klimatske modele i projekcije toplinskih valova, ali naravno pomaže ako znamo točno što želimo postići. Recimo, ovaj projekt Zeleno, plavo, sivo, koji je proveden u Barceloni, pokazuje kako se zapravo izgradnjom drveća i stavljanjem prostora za vegetaciju i vodenih točka u školska dvorišta rade klimatska skloništa, i ta su zapravo predviđena za korištenjem tijekom ljeta kad djece nema u školi, ne koriste ta igrališta, a zapravo su zaštita od ekstremnih temperatura, jer se procjenjuje da će broj toplih dana do 2100 porasti za 30. Dakle, te ekstremne temperature izrazito narastu skoro 43 stupnjeva Celzija. I onda takva jedna mjera koja zapravo ne izgleda kao nešto jako ekstravagantno ili inovativno, može zapravo značajno doprinijeti kvaliteti života u gradovima. Dakle, znamo da će najmanje 30% sredstava kroz mainstreaming, to isto ne znam baš najbolje prevesti u hrvatski, mjera za uključivanje klime u sve ostale aktivnosti, biti uključeno u različite projekte u višegodišnjem financijskom okviru. I iz ovih podjele, dakle, koje se može vidjeti, dakle, prirodni resursi i okoliš je najizravnije povezano s tim, ali u svim ostalim područjima se nalazi prostor za ulaganja u mjere klimatske neutralnosti i prilagodbe klimatskim promjenama. Hrvatska je nekakva gruba procjena oko 12,7 milijardi eura, i međutim potrebno je da ne samo novci, nego i osmišljavanje tih projekata, kapacitet za provedbu i, dakle, kao što je već prethodno spomenuto, praćenje, prilagodba, verifikacija rezultata i njihovo daljnje unapređivanje. Dakle, kroz različite programe se mogu povlačiti sredstva iz EU, iz poljoprivrede, Fond za pravednu tranziciju koji je zapravo usmjeren na zelene transformacije, modernizacijski fond, prihod od aukcije. Dakle, za sad ove brojke nisu sasvim precizne. Na primjer, za prihod od aukcije je procijenjen na temelju prosjeka prihoda 2018. i 2019. To naravno ne znači da će se tako dešavati u budućnosti, ali nam daje nekakvi osjećaj reda veličine i mogućnosti kakvi bi se projekti mogli financirati u sljedećim godinama, pod uvjetom da budemo spremni za njihovu pripremu i provedbu. Onda kroz instrument za oporavak, kao što sam već spomenula, predstavlja dio koji je Europska komisija se po prvi put zadužila u ime Europske unije, i osiguran je dosad najveći iznos sredstava za potporu oporavka od pandemije, i kontinuirano se naglašava da ne samo treba biti oporavak od pandemije, nego i razvoj klimatski otpornog društva. I dakle, ono što treba svakako naglasiti, dakle, da načelno sredstva ne bi smjela biti problem, ali potrebni su kapaciteti za njihovo privlačenje, razvoj partnerstva, razvoj dobrih projekata koji mogu dokazati da su opravdani. Za one
jedinice lokalne samouprave i zajednice koje možda još nemaju kapaciteta za sudjelovanje u nekim velikim LIFE projektima ili Horizon projektima. Možda je bolji početni korak traženje potpore Europskog gospodarskog područja i Norveške ili Europske klimatske inicijative, što nudi znatno manja sredstva, ali predstavlja jako dobar način razvoja kapaciteta. Neki od primjera projekta financirani kroz takve mjere su recimo upravljanje slivom rijeke u Portugalu i slično kao što su tu podijeljene mjere na inženjerske, socijalne i zelene. Ove imaju hidrološku, ekosustavnu i kulturnu mrežu, dakle dimenziju, dakle nekakve 3 komponente i u svakom slučaju ima ta kulturna komponenta koju tu oni zovu kulturnom, mi ju zovemo socijalna, podizanje svijesti o klimatskim promjenama i neke mjere koje tu pomažu razvoj mjera. Dakle, nisu nužno jako ograničeni projekti. Otok Krk se dosta često već spominje kao primjer dobre prakse za prelazak na energetski samodostatnom i ugljično neutralnom otoku. I Eko Kvarner i sve jedinice lokalne samouprave na Krku zapravo prilično dobro surađuju i polako razvijaju mjere koje pomažu ostvarivanju tog cilja. Onda kroz neke druge projekte se radi isto na povećanju svijesti, utjecaj na lokalno prostorno planiranje, o čem smo danas zapravo već dosta čuli, u čem jako veliku ulogu ima politike mobilnosti i u komentarima se spominjalo kako se to rješava i u odnosu sa infrastrukturom za vodnom. Dakle, promicanje nekih drugih životnih stilova koji onda mogu pomoći između ostalog i suzbijanju klimatskih promjena, a i prilagodbu na njih. Taj projekt se u Hrvatskoj provodi u Ivanić gradu i u Zadru, dakle postoji neko već iskustvo i u obalnim gradovima. Ono na što se iz ajmo reći uvjetno rečeno vlastitih izvora sredstava, iz nacionalnih, regionalnih i lokalnih izvora može osigurati, mora biti naravno u skladu sa nacionalnim strateškim dokumentima i strategija prepoznaje izvore financiranja koji su državni proračun, izvanproračunska sredstva, prvenstveno izvori od dražbe emisijskih jedinica i vodnih naknada. A u nacrtu akcijskog plana koji je pripremljen zajedno sa strategijom, ali još nije formalno usvojen, je financiranje iz fondova EU predviđeno u principu kao glavni izvor financiranja, a financiranje iz državnog proračuna jako oskudno. Dakle, to se ne može predviđati kao nekakva sredstva koja bi možda mogla pomoći lokalnim zajednicama u financiranju. Ono što je karakteristično za jedinice lokalne samouprave i čega smo se već dotakli u ranijim diskusijama je dakle pitanje komunalne naknade i njezine uloge u promjeni i poticaju ponašanja lokalnih zajednica. I dakle, meni se čini da bi tu mogao biti ilustrativan primjer kako se promijenio pravilnik o primjeni komunalne naknade zbog mjera energetske učinkovitosti. I tu imamo primjer grada Jastrebarskog koji omogućava plaćanje komunalnog doprinosa ovisno o energetskom razredu. A takve slične mjere bi se mogle razviti i vezano recimo uz brstljena tla ili tak neke druge mjere. A naravno da je tu problem što to nije prepisano u
trenutno nije propisano u pravilniku, dakle treba nekakvi pritisak, odnosno inicijativa od gradova i općina da bi to postalo formalno ili varijabilna komunalna naknada ili neke mjere koje bi zbilja mogle potaknuti promjenu ponašanja i vidjeti da zapravo jedinice lokalne samouprave vode o tom računa i potiču građane, odnosno poslovne subjekte koje tam djeluju na promjenu ponašanja. Jedan od takvih primjera je Bremen koji nudi novčanu pomoć za vlasnike kuće kad otvaraju tlo i da primjer za svakih 20 kvadrata oslobođenog za apsorpciju kiše daje se do 5.000 eura ili subvencija za troškova za instalaciju za recikliranje kišnice. Dakle, tu smo već spomenuli i te probleme sa odvodnjom, a i sa vodom kao resursom. Dakle, postoje primjeri koji nisu direktno ne mogu se direktno implementirati u Hrvatskoj, ali uz neke prilagodbe se mogu koristiti kao ideje za prilagodbu. I konačno, zelene obveznice. To su dakle financijski instrumenti sa fiksnim prihodom i kad govorimo o zelenim obveznicama, posebno su namijenjeni za prikupljanje novca za klimatske i ekološke projekte. Za sad je Svjetska banka najveći izdavatelj zelenih obveznica, a Europska unija kroz taksonomiju pokušava definirati koji projekti se mogu smatrati zeleni i dakle za takve projekte je potrebno ovjera treće strane. Za sad postoje nekoliko pružatelja usluga koja certificiraju takve dionice. Ali u Hrvatskoj tu, dakle, prve obveznice koje su se izdavale u Istarskoj županiji su zapravo bile eko obveznice jer su se bavile problemom otpadnih voda. Trenutno samo na burzi kotiraju municipalne obveznice grada Varaždina i koje su nedavno izdane, ali nisu zelene, nego se odnose na neku drugu infrastrukturu. I dakle, trenutno nije baš čest instrument financiranja, iako su u toj prvoj fazi od 1995. bile prilično popularne. I ono što smo na početku spominjali, dakle, kao problem i u terminologiji i razgraničavanju što je javno financiranje, a kako ono utječe na prikupljanje privatnih izvora financiranja. Na globalnoj razini privatni sektor predstavlja 75% klimatskog financiranja, od toga se najviše odvaja u projekte vodoopskrbe i odvodnje. Kod nas su to uglavnom komunalno društvo, dakle situacija je nešto drugačija, ali uključivanje privatnog kapitala može biti kroz različite oblike, dakle kroz izravna strana ulaganja, filantropskog financiranja obveznice, dakle u principu grad može osigurati privatno financiranje za neku javnu nabavu, javna ulaganja. I dakle, oni se onda mogu kroz to dijeliti na izravne instrumente ili neizravne, a neizravni koriste javna sredstva koji onda stvaraju mehanizme da se prikupe sredstva za prilagodbu, dakle da potaknu ulaganje privatnog sektora u prilagodbu. I to su onda različiti tržišni mehanizmi ili razvoj prijenos tehnologije i slične mjere. Jedan od primjera uspješnih javno-privatnog partnerstva prema kojem smo mi uglavnom skeptični je provedeno u Bilbao na poluotoku koji je bio sklon poplavama i onda su, dakle, nekakvi modeli bio da dio troškova preuređenja podmire vlastite zemljišta, što uključuje i gradska vijeća i lučku upravu, ali i razne privatne firme i poduzeća. A onda regionalna uprava je sfinancirala otvaranje kanala, a općina zid za zaštitu od poplava. Dakle, ovaj dio koji se odnosi na vlasnika zemljišta koji obično doživljavamo kao nekakvo privatno ulaganje, ne mora biti sasvim privatno, nego može biti i gradsko vijeće. I različiti modeli privatnog financiranja uključuju tipa i crowdfunding,
i Gent je u tome bio prilično uspješan, a podupiratelji su bili i ljudi koji su uložili do minimalno 5 eura. Dakle, nije bilo potrebno veliko ulaganje da bi se smatralo da je neko doprinio razvojem tog zajedničkog projekta. I to je bila neka onak gruba podjela izvora financiranja. Kao što sam spomenula na početku, dakle, gradovi u principu iz svog budžeta ne mogu to financirati samostalno i uvijek će trebati nekakve kombinirane izvore financiranja. Europska investicijska banka u principu daje zajmove koji su onda nekakvi matching fund da povezuje različite dijelove, različite instrumente financiranja. I tu je zapravo sad ključni element kapacitet institucijski jedinica lokalne samouprave da organizira i poveže te različite oblike financiranja. Dakle, uz Europsku investicijsku banku takve nekakve mogućnosti nudi Europska banka za obnovu i razvoj, pa onda Razvojna banka Vijeća Europa, u Hrvatskoj Hrvatska banka za obnovu i razvitak, onda neki drugi od instrumenata su recimo Forest Finance, koji kombinira crowdfunding, zelene obveznice, tehnička pomoć Europske unije ili specijaliziranih fondova isto nudi različite oblike i mogućnosti tog sufinanciranja, ali to naravno zahtijeva i promišljanje i investiranje ljudskog kapitala i vremena i dobro osmišljenih projekata i već se prethodno spomenutu suradnju prostornih planera, razumijevanje lokalne zajednice i razvoj nekih instrumenta, možda kroz komunalnu naknadu, što je vjerojatno u Hrvatskoj nekak najlogičniji korak koji bi pokazao kako se ti elementi koji pokazuje smjer i daje nekakvi osjećaj ownershipa ljudima koji sudjeluju u tom, a ne da se osjećaju kao nekakvi čudaci koji rade za dobrobit klime, a od toga država ni lokalna zajednica ih uopće ne prepoznaje. I glavni zaključci su dakle da će kroz financijski okvir EU biti dostupno dosta velikih iznosi sredstava, dio nepovratan, a dio kroz zajmove i druge instrumente. Ali, dakle, da to što postoji u fondovima još ne znači da je to dostupno, jer za to je potrebno pripremiti, prijaviti projekte, provoditi ih, izvještavati, pratiti i imati odgovarajuće kapacitete. Da to svaki od tih izvora, koliko god bio izdašan, da neće moći sve financirati, da neka ulaganja se trebaju podnijeti samostalno, na primjer za pripremu projekata i plaćanje onog ključnog tima ljudi koji će to provoditi. I onak jedna vrlo očita stvar koju dosta često zanemarujemo, da je opredjeljenje za prilagodbu klimatskim promjenama se vidi kroz proračune. Dakle, ako tam postoji sredstva za preventivne aktivnosti, onda je jasno da je ta jedinica lokalne samouprave prepoznala rastuće rizike i da na tome nešto radi. Ako je u proračunu na toj stavki 0, onda koliko god se ulagalo u promociju, se ne može reći da je jedinica lokalne samouprave opredjeljena za prilagodbu klimatskim promjenama i da ne treba obeshrabriti činjenica da možda ovog časa nismo spremni provući milijarde iz europskog proračuna, ali da više malih projekata može doprinijeti i podizanju svijesti i razvoju ownershipa i razvoju partnerstva i upoznavanju ljudi i svim tim pozitivnim učincima koji će pomoći da se onda kasnije ti multipliciraju. Zbog toga, dakle, to će doprinijeti umrežavanju i koordinaciji bez kojeg to jednostavno neće se moći provesti i da je potrebna ukupna transformacija društva, dakle moramo drukčije razmišljati i spomenuto je već više puta i kako inženjeri projektiraju i kako se ljudi ponašaju i kako planiramo proračune i kako surađujemo i koja je uloga ekologa, biologa, inženjera
prostornih planera i politike i političke volje u osmišljavanju razvojnih planova i nekakvih projekta društvenog oporavka za izlazak iz pandemije. Nadam se da smo s tim ocrtali osnovne elemente s kojima smo se bavili i da će vam to pomoći u radu, a naravno rado ćemo čuti vaše povratne informacije i odgovoriti na pitanja ako ćemo znati, naravno. Hvala, Ana Marija. Evo, stvarno vrlo vrijedne informacije. Moderaciju sada prepuštam Ivanu. Možda vrlo kratko pitanja, odgovori, pa Ivana, izvoli. Evo, hvala na Mariji, zaista je ovako zanimljivo, toliko raznih mogućnosti financiranja sa raznih strana sažeti ovakvu jednu prezentaciju i ovaj vodič koji je, podsjećam, dostupan na našoj platformi, pa ko se više interesira neka ga skine, neka ga pročita. Ja mislim da je jako zanimljiva i vrlo tekuća tema. Što se tiče komentara u samom chatu, tu ne vidim neko pitanje, vidim komentar Ane Mikačić iz civilne zaštite o važnosti povezivanja smanjenja rizika od katastrofa i prilagodbe na klimatskih promjena i uvezivanju također u takvu strategiju smanjenja rizika od katastrofa zelenih mjera. Ako ima neko direktno pitanje za Anu Mariju, ili sad ili poslije, bilo bi to dobro obaviti možda sad, jer smo već sa nekih 15 minuta u zakašnjenju, a ostala nam je još jedna sesija, pa ako niko nema neko pitanje, ja bih volio da ima, ali ako nema, možda ako se, Ana, ti slažeš da krenemo na zadnju sesiju, čisto da ne budemo u nekom većem zakašnjenju.